Prije početka sjednice molim samo stručne službe sabora, ako je to moguće, da iz drugih dvorana koje su slobodne donesu dovoljan broj sjedalica da mogu zastupnici i drugi državni dužnosnici sjesti. Da ne moraju svi stajati na nogama. Ili da ne mora nitko stajati na nogama. Ako ne bude to moguće, možemo se preseliti u salu za plenarne sjednice. Ok, mi odlučiti ćemo se seliti. To će odlučiti stručna služba sabora kad nam da dvoranu. Mi ćemo odlučiti. Vi možete odlučiti kad budete u mogućnosti odlučiti. Mi smo uvijek u mogućnosti odlučiti. Jeste, ali podrežnim procedurama. Naravno, tako je.